Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica, što donosi najnoviji ovoga puta dvobroj tjednika Hrvata u Mađarskoj, saznaćete u narednim minutama. Naime, zbog nastale izvanredne situacije uslijed pandemije koronavirusa, do daljnjega se mijenja uobičajena dinamika izlaženja tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika te raspored ostalih medijskih platformi medijskog centra Croatica. Tako da će se sljedeći broj Hrvatskog glasnika, to jest dvobroj, tiskati 16. travnja, a vi sada imate broj pred sobom od 2. travnja. Vrijeme je korizme. Vrijeme promjena, vrijeme tišine i osluškivanja glasova koji nam dolaze iz dubine duše. Vrijeme ozbiljnosti, pokore i milosrđa. Nemajte straha, poručuje Papa, ali treba povjerovati da će nakon noći zasjati dan, da ćemo ponovno ustati i krenuti. Našli smo se uplašeni i izgubljeni, osjećali smo se jakima i sposobnima za sve, ali Oluja je razotkrila našu ranjivost i one lažne i suvišne sigurnosti s kojima smo gradili naše planove, svoje projekte, svoje navike i prioritete. S Olujom je propao trik onih stereotipa kojima smo maskirali svoj ego. I otkrivena je ta blagoslovljena zajednička pripadnost da pripadamo jedni drugima kao braća, rekao je Papa u svojoj propovjedi Urbi et Orbi, više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Ne krivi sebe ni druge, naslov je tjednog komentara iz pera Kristine Goher. Kako se zaštititi od zaraze koronavirusom, kako se koronavirus prenosi i sve ostale informacije koje su nam važne saznaćete na stranicama vašega tjednika. Epidemija koronavirusa koja se u posljednja 3 tjedna prometnula u globalnu pandemiju uvelike je odredila i rad Skupštine, ureda i medija Hrvatske državne samouprave te institucija i poduzeća u održavanju i vlasništvu HDS-a. O situaciji i uvedenim mjerama te vladinim uredbama kojih se trebamo pridržavati razgovaramo s predsjednikom Skupštine HDS-a Ivanom Guganom. U nedjelju 22. ožujka u ranim jutarnjim satima Zagrepčane je probudio snažan potres koji se osjetio u radijusu od 100 kilometara, tako i u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, Podravini i Banovini, a i u južnim županijama Mađarske, tako Zalskoj i Šomoćskoj, kao i Željeznoj. Prvi potres jakosti 5,5 stupnjeva po Richterovoj ljestvici dogodio se u 6 sati 24 minute u trajanju od nekoliko sekundi uz snažno podrhtavanje tla koje je zaljuljalo zgrade. Donosimo virtualni razgovor s Markom Mođorošijem, paterom Anijanom, i koji kaže: Vazmena nakana naša bi mogla biti ona iz 80. psalma. Gospodine Bože naš, obnovi nas, razvedri lice i spasi nas. Undanci pomažu potresom pogođenom Čučerju i svojim prijateljima koji tamo žive. U Gari je održana tribina o književnosti podunavskih Hrvata. Ožujski snijeg nas je obradovao i iznenadio. Pišemo o učenicima Salenske škole, kazivačima stihova na hrvatskom jeziku. Hrvatski povjesničar Robe Skenderović za Hrvatski glasnik piše o 150. obljetnici pokretanja bunjevačkih i šokačkih novina. U sklopu promocije 9. sveska izdanja Izbor iz zbornika etnografskih radova o narodnostima u Mađarskoj 2019, stručnjaci i prijatelji čestitali su 60. rođendan hrvatskom etnografu Šandoru Horvatu. Tamburaši sviraju i u hrvatskim šicama. Županijska spomen medalja Augustina Pavla dodijeljena je duhovniku Pinčane doline Tomašu Varheiju. Lipa televizija u novoj ulozi i za vrijeme koronavirusa. Pišemo o poznatim križevačkim crnim pisanicama. Kako većina naših Hrvata živi u pograničnom području, njihovi kontakti sa žiteljima susjednih država bili su gotovo svakodnevni, no nakon zatvaranja granica te su se veze prekinule i postale ograničene. Širenje virusa u pograničnom području pospješuje i veliki broj ljudi zaposlenih u inozemstvu koji svaki ili svaki drugi tjedan odlaze na rad ili se vraćaju iz Austrije, Njemačke pa čak i Italije. Tako je i u Pomurju, a o životu u doba korone u Pomurju piše Bernadeta Blažetin. Ured za školstvo za nastavu na daljinu predlaže korištenje sustava Kreta.
Hrvatski vrtić, osnovna škola i učenički dom u Santovu prešao je na virtualnu nastavu izvan učionica kao i sve školske ustanove u Mađarskoj. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica, pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni glazbeni program internet radija Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica, posebice Facebook profil Hrvatskog glasnika. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika.